Nedavno smo posjetili poznati turistički centar grad Vodice i saznali da ovaj divan grad diše punim plućima i zimi. Znate li po čemu je grad dobio ime? Po vodi. Grad naime leži na rijeci i zato u Vodicama kad se šetate vidite mnoge bunare koji govore o njegovoj zanimljivoj prošlosti. U staroj gradskoj jezgri morate posjetiti baroknu crkvu Svetog Križa, koja je jedna od najpoznatijih baroknih građevina u Dalmaciji. Dok šećete gradom, uživat ćete u malim uskim ulicama, a one vas mogu dovesti do središta mjesta, Ćorićevog tornja, koji je izgrađen 1646. godine kao ljetnikovac jedne bogate šibenske obitelji Fondra. No, što bi posjet Vodicama bio da ne kušate autohtonu hranu i vino? Zato smo posjetili vinariju Birin, vlasnika Nikole Birina, u kojoj u modernoj i lijepoj kušaoni možete uživati u divnoj obiteljskoj priči, odličnim vinima i domaćoj kuhinji. Tradicija i znanje pretočeni su u 6 etiketa vinskih sorti podneblja ovog kraja. No, ne smijemo zaboraviti spomenuti da u ponudi vinarija Birin ima i svoja maslinova ulja. Obitelj Birin zasadila je i nove vinograde, a ukupno godišnje proizvedu 20.000 litara vina, odnosno oko 25.000 butelja. Važno je istaknuti da je vinarija Birin otvorena tijekom cijele godine, zato svratite. Kad ste u Vodicama, možete se uputiti na izlet na otok Prvić, gdje morate posjetiti memorijalni centar Faust Vrančić. Upoznajte ovog nevjerojatnog književnika, biskupa, inženjera i izumitelja, koji je svijet zadužio svojim brojnim i nevjerojatnim izumima. Upravo izumi kao što su padobran, viseći most, preša za grožđe, ali i vjetroturbine dolaze upravo od ideja Fausta Vrančića, koji je i autor prvog rječnika hrvatskog jezika. Kroz memorijalni centar provela nas je njegova ravnateljica, gospođa Ivana Skočić. Ovo mjesto svakako morate posjetiti. Iz Prvić luke uputili smo se u Prvić Šepurine. To su i jedina 2 naselja na otoku na kojem nema automobila. Oduševit će vas divni pejsaži, šetnice i mir. Na kraju povratak u Vodice i završetak divnog putovanja uz enogastro priču u konobi Makini. Domaća spiza bila je savršena. Možemo vam samo preporučiti. Obavezno posjetiti. Dođite u Vodice. Ljeti, ali i zimi. Sve ima svoje čari, a priprema se i poseban advent. Vidimo se!